Poštovani gledaoci, dobar dan. Srijeda će u našoj zemlji proticati uz kišovito vrijeme. Puhaće slab vjetar sjevernog smjera, a snježne padavine predviđene su od sutra. U istočnim i centralnim područjima danas se očekuje destabilizacija vremenskih prilika. Temperature će i dalje biti iznad prosjeka, pa se tako u Zvorniku očekuje dnevni maksimum od 14 stepeni, dok će hladnije biti u Travniku, Bugojnu i Sarajevu 8. Kišni intervali danas će dominirati u Sembjeri i Posavini. Vrijednosti zraka kretat će se od najniže 12 stepeni u Tuzli i Gradarcu do najviše 15 u Biljini. Obilnije padavine bit će prisutne u prvom dijelu dana, a već u popodnevnim satima intenzitet padavina će slabiti. Na zapadu i severozapadu danas nestabilne vremenske prilike, koje će se nastaviti i narednih dana. Pad kako jutarnjih, tako i dnevnih temperatura bit će zabilježen od sutra. Temperaturno kretanje iznosit će od najniže 9 do najviše 13 stepeni u Banja Luci, Sanskom mostu te Prijedoru. Nestabilne vremenske prilike danas će biti prisutne u svim gradovima Hercegovine. Živo u termometru dostići će do najviše 13. podjoka u Neumu, a nešto hladnije bit će u Tomislavgradu i Kasku 4 stepena. Od sutra ponegdje možemo očekivati snježne padavine. Pod utjecajem snažnog ciklona danas će strujati vlažan i nestabilan vazduh, te će u cijeloj Hrvatskoj biti pojava kiše. Pretežno sunčano vrijeme danas će biti samo u Nišu, dok će povećana oblačnost u ostalim gradovima donijeti padavine. Od petka će snijeg zabiliti većinu gradova. Od gradova iz okruženja izdvajamo Beč, u kojem će u petak porast atmosferskog pritiska usloviti sunčane intervale, ali će temperatura biti u padu. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala na pažnji, ostanite uz program OBN televizije.